Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Izuzetno zadovoljstvo mi je večeras u našem studiju, nakon duže vremena, pozdraviti hrvatskog suverenista i zastupnika u Hrvatskom državnom saboru, gospodina Hrvoja Zekanovića. Gospodine Zekanoviću, dobar vam večer, dobrodošli u bujicu. Dobar večer i hvala na pozivu. Gospodin Zekanović je bio na neki način zvijezda ovog vikenda jer je ponovo isprovocirao kontroverznog premijera Andreja Plenkovića, koji, eto, u vrijeme kada će se cijela Hrvatska sjećati žrtava Vukovara, u Zagreb poziva Aleksandra Vučića na kongres, i to izborni, Europske pučke stranke. Neko je možda mislio da smo mi blesavi pa da ne razumijemo razliku između izbornog kongresa ili skupštine i sjednice predsjedništva EPP-a koja će biti u Hrvatskom saboru, no posve je svejedno dolazi li Vučić tih dana u Hrvatski državni sabor ili u arenu na Laništu. O tome govori naš uvodni prilog. Notorni Aleksandar Vučić vrlo vjerojatno će i po drugi puta posjetiti Zagreb, i to baš u dane kada Vukovar i cijela Hrvatska obilježavaju 28. obljetnicu strašnih zločina u Borovu naselju, na Veleprometu i Ovčari. Nikada većeg političkog skupa jedne političke obitelji na europskoj razini u Zagrebu i uopće u Hrvatskoj nije bilo u zadnjih 30 godina od ovoga koji će biti za 3 tjedna u areni. Premijer Plenković ne skriva zadovoljstvo time što će se u Zagrebu od 19. do 21. studenog održati izborni kongres Europske pučke stranke, čiji su članovi i srpski naprednjaci, na čelu s Vučićem. U izjavi za medije potvrdio je da je srbijanskom predsjedniku pozivnica za dolazak u hrvatski glavni grad uistinu poslana. Što se tiče predstavnika Srbije, oni su pozvani. Dakle, mi sada čekamo, dakle, poziva ih Jozef Dol kao predsjednik EPP-a. Mi smo tu domaćini, dakle, naša uloga organizacijska. Što se tiče poziva, njih formalno šalje predsjednik EPP-a. I dok se Plenković izvlači da pozivnicu Vučiću nije poslao on, nego njegov briselski šef, svi su se odmah digli na noge zbog mogućnosti da šef Srbije dođe čak i u sabor, gdje će se održati sjednica predsjedništva i skupštine EPP-a. Kongres gdje će doći kolege koji su šefovi država, njemačka kancelarka, svi čelnici europskih institucija koji su iz EPP-a, predsjednici država, premijeri, predsjednici iz nečlanica Europske unije, premijeri iz nečlanica Europske unije, biti će u areni. U areni se zbiva kongres. I svega proizlazi da će Vučić najvjerojatnije doći u Zagreb, ali ne u sabor, već u arenu na Laništu, što je podjednako skandalozno s obzirom na datum i aktualni politički trenutak. Ja ne vidim niti jednu logičnu, normalnu, bilo kakvu zamjerku da je to neki problem. Ja ne znam kome to može biti problem. 19. studenog na tisuće Vukovaraca sudjelovat će u križnom putu za žrtve Borova naselja, a 20. studenog ispred Veleprometa naši će logoraši komemorirati žrtve srpskih koncentracijskih logora. Istoga dana održat će se i mimohod djece poginulih branitelja od Vukovarskog memorijalnog groblja do Ovčare. Andrej Plenković će 18. studenog biti u Vukovaru, a već dan ili dva kasnije u Zagrebu s Vučićem i Angelom Merkel. Meni u mojoj klupi uvijek stoji ovaj plakat, a stači i kasnije, blokada Srbije. I to je jedna poruka koju ja dajem i premijeru Plenkoviću, predsjedniku vlade Plenkoviću, naravno i gospodinu Vučiću. Iz pouzdanih izvora bliskih samom vrhu HDZ-a, bujica je doznala kako je Plenković čak pokušao lobirati da u Zagreb ne dođe Vučić, iako mu je pozivnica već uručena. Htio je da srpski naprednjaci pošalju Nebojšu Stefanovića ili Nikolu Selakovića, međutim to se najvjerojatnije neće dogoditi. Trenutačnom šefu HDZ-a od poštovanja prema žrtvama Vukovara ipak je važnije da na Kongresu europskih pučana u Zagrebu bude izabrana neku od čelnih funkcija u njegovoj europskoj partiji. Rekao bih, gospodine Zekanoviću, naš narod nije G, nego se pas i tako dalje, i tako dalje. Ne smijem sad to da ne bi prekršio opet neka pravila, ali mislim da su ljudi razumjeli što sam htio reći, a to se odnosi na ovo Plenkovićevo. Neće Vučić doći u Hrvatski sabor, jer mi smo svi glupi i ne znamo ništa, on nama docira. Mi ne znamo, jer nikad nismo bili nigdje u Europi da se u saboru održava njihova skupština EPP-a i sjednica predsjedništva,
a izborni kongres biti će u Areni. Pa onda, eto, ako Vučić neće tih dana doći u Hrvatski državni sabor, nego će doći u Arenu, znači nije G, nego se pas P, onda znači to nije više onda uvreda za žrtve Vukovara i za ljude koji će ići 19. komemorirati žrtve Borova naselja, a 20. u mimohodu od memorijalnog groblja prema Ovčari ili na Veleprometu gdje će se odati počast svima onima koji su stradali u srpskim koncentracijskim logorima. Kako vi to komentirate? Sazvali ste izvanrednu presicu u Saboru. Dakle, prvo je stravična činjenica, šokantna stvarno, to što je nekome palo na pamet iznajmiti Hrvatski sabor. Ja ću ga ovaj put nazvati Hrvatski državni sabor. Očito premijer Plenković, a ne samo on, ovdje moram reći čitavo predsjedništvo Hrvatskog sabora. Dakle, odluka je donesena s niti jednim glasom protiv. Bio je jedan glas suzdržan, to je bio gospodin Petrov, ni on nije bio protiv, nažalost, a svi ostali, i Hajdaš Dončić iz SDP-a, znači i kolege Brkić i Reiner, naravno i Jandroković, Radin, svi su glasovali za to da se iznajmi Hrvatski sabor. Dakle, to je jedna stravična odluka. Ja nisam nikada čuo da je neki sabor, pogotovo zemalja koje su relevantne, koje drže do sebe, koje drže do svog suvereniteta, svog položaja u svijetu, da se iznajmljuje nekome za bilo koju prigodu. Ja sam im na ovoj tiskovnoj konferenciji jasno rekao, i sad ću ponoviti, Hrvatski sabor se može dati na korištenje jedan puta, dva puta godišnje hrvatskim studentima da se upoznaju sa radom Hrvatskog sabora. Može se prilikom dana otvorenih vrata također Hrvatski sabor također pokazati građanima, opet Hrvatima, znači građanima Republike Hrvatske. Ali ako postoji cjenik, a oni su sada izmislili i cjenik, znači 35.000 kuna košta iznajmljivanje Hrvatske sabornice, to je strava i užas. Možda iznajme, možda, ne znam, Salapić posreduje ili netko da iznajme Marku Grubniću za modnu reviju. Zapravo, ovdje kad se crvena linija prešla, a prešla se, nema više granice. Znači, jednostavno, ovdje se sa Saborom može raditi što god hoće. Ali ono što je ovdje bitno, gledatelji su možda zaboravili, prije par godina je u srbijanskom parlamentu u Beogradu bila jedna hrvatska delegacija, predvodio je gospodin Jandroković. I onda, sjećate li se kako je Šešelj postupio u tom trenutku? On je onda istjerao hrvatsku delegaciju. Istjerao hrvatsku delegaciju iz Srpskog parlamenta, iz Srpske skupštine i pljucao na hrvatsku zastavu, gazio je. Mi ovdje sada opet dovodimo. Možda neće sam Vučić doći, možda neće. Ali će doći, znači, članovi Srpske napredne stranke i sjeći u Hrvatskom saboru. Dobro, ne mora biti nužno. Znači, Plenković je to objasnio, gospodine Zekanović. On je rekao da, mislim, i to je jasno, izborni kongres Europske pučke stranke biti će u Areni. Sjednica predsjedništva i skupština EPP-a će biti u saboru. E sad, ja znam, imam informacije iz HDZ-a i samog vrha. Plenković je pokušao lobirati jer pretpostavlja da bi se to loše zapravo odrazilo po njegov rejting, a to mu je ipak najvažnije ili možda najvažnije, naročito rejting njegove kandidatkinje, gospođe Grabar-Kitarović, u predsjedničkim izborima. On je pokušao lobirati da dođu iz Srbije Nikola Selaković ili Nebojša Stefanović. Međutim, poziv je upućen Vučiću i Vučić, koliko čujem, dolazi. Sigurno će biti u Areni, tako barem pišu srpski mediji. Mislim, pa to je strašno s obzirom da je riječ o 19. i 20. studenom. Dakle, imaš obraza doći 18. u Vukovar među sve one ljude, među 100.000 Hrvata, onih jadnih, dragih hrvatskih majki koje još traže svoje sinove, a onda ćeš u Zagrebu primiti onoga koji je odgovoran za to što te njihove djece više nema. Tako je. Zamislite, da li bi, evo možda, svi mi željeli da sutra naš budući predsjednik vlade ili predsjednik, kad se takav skup događa u Hrvatskoj, kaže, dogodit će se, ali po mojim pravilima. A neka prvo pravilo bude, na primjer, dan prije samog skupa ili za vrijeme skupa, neka delegacija predsjednika Europske pučke stranke ode u Vukovar i pokloni se žrtvi Vukovara. To bi bilo najnormalnije. Mislite da... To bi bilo najnormalnije. Znači da se, znači, predsjednik Europske pučke stranke i cijela je ta ekipa, znači, neka ode i pokloni se žrtvi Vukovara. Možda sam dao dobru ideju Plenkoviću. Ajde, budi sada frajer i napravi ovo. A on kaže, kad kaže, budi frajer, budi frajer. Za vas kaže da ste, citiram, vi ste
Bukač i bili ste na njegovoj listi zahvaljujući njemu. Tako je. Dakle, ja sam bio na njegovoj listi. Zapravo nisam bio na njegovoj listi. Jer gledajte sada, ja sam bio na listi HDZ-a. Mislim, to on kaže. Ja sam bio na listi HDZ-a, to uvijek naglašava, naglasit ću HDZ-a koji je 89. godine se moj otac učlanio i stvarao ga. I kasnije se razočarao upravo zbog ljudi kao što je Plenković. S tim da ono što je Plenković meni rekao kao nisam stvario neki rezultat. Hrvoje Zekanović svoju političku budućnost ima i van HDZ-a. Nisam nikad ne bio član HDZ-a, se razumije, uvijek sam bio u svojoj stranci Hrast. A on nema. Dakle, on bez HDZ-a ne bi osvojio dva glasa. Ako je, ja ću opet reći, frajer, neka bude frajer do kraja, pa neka pokuša svoju političku budućnost bez te stranke koja mu je zapravo paravan za njegovo ponašanje. Ipak, on vidi svoju političku budućnost i svi kažu da ovo i radi zbog toga unutar nekakvih europskih institucija. On sad na tom kongresu, vi ste rekli na presici, da briga njega za Vukovar kad on očekuje biti izabran na neku važnu funkciju na njihovom izbornom kongresu gdje će mu vjerojatno i Vučić aplaudirati. Naravno, gledajte, ona stvar koja je najviše sporna kod Andreja Plenkovića je upravo njegovo ulizivanje Europi, odnosno Briselu. Apsolutno svaki njegov pokret, znači bilo koja njegova reakcija, sve je znači, vezano uz Brisel. On neće napraviti niti jednu stvar koja se Briselu ne sviđa. Apsolutno ništa. On isključivo gleda put Brisela da se njima svidi i da provodi politiku koja njima odgovara. Je li odricanje od hrvatskog suvereniteta kada iznajmiš Europljanima Sabor? Da. Jer gledajte, ovo je zapravo jedna situacija koja je dosta tako ponižavajuća za Hrvatsku. Ja ne znam je li to građani razumiju. Dakle, on je danas dozvolio predsjedniku Europske pučke stranke, koji je njemu očito šef i on je njemu onaj kome Plenković odgovara. Plenković ne odgovara danas hrvatskom narodu, nego predsjedniku Europske pučke stranke. On je njemu dozvolio da on u Hrvatsku, u moju, u našu domovinu, zove koga on hoće po njegovim pravilima. A ne po pravilima koji želi hrvatski narod. Dakle, on mu poziva u Hrvatsku koga god hoće. Ali ja ovdje moram napomenuti taj Vučić nesretni. Dakle, mi smo imali prije koliko 3 godine, malo manje, imali smo Vučića u Hrvatskoj, opet ga je znači, pozvao znači ovaj novi reformirani HDZ, znači govorio. Pozvala ga je predsjednica, primio ga je i Plenković. Ako je predsjednica koja je danas kandidatkinja Plenkovića u HDZ-a, naglašava Plenkovića u HDZ-a, i Plenković je zapravo skupa s njom šepurio po Zagrebu. Ja sam siguran da svim onim članovima HDZ-a, onim izvornim, prvotnim, da je i muka do svega ovoga. Dakle, da svi oni koji su stvarali HDZ i sanjali Hrvatsku državu, ono, znači da im se nikako ne sviđa. A što mislite o SDP-u, gospodine Zekanoviću? Ovaj ni Hajdaš ni Dončić, ja ga tako zovem, ili ne znam, ili Hajdaš Dončić, ni Hajdaš ni Dončić, nema veze. Uglavnom, on je bio za i zamislite onda kako su licemjerni. Onda je onaj Jovanović iz Rijeke reži, onda... U osnovnom, pa oni su u velikoj koaliciji sa HDZ-om i u Europskom parlamentu gdje će podržati Šuicu za ono mjesto u komisiji za koje se kandidira. Gledajte, meni je SDP prirodni neprijatelj. Ja zapravo, kad govorim o SDP-u, ne postoje niti jedna stvar gdje bi ja njih mogao pohvaliti, njihovu politiku. Tako da tu priča je jasna. Znači, Milanović, Bernardić, Hajdaš Dončić, ali interesantno, Hajdaš Dončić je bio u HDZ-u. To je interesantna stvar. On je bio neko vrijeme u HDZ-u, sad je u SDP-u i on je glasovao također za ovu odluku. I sad odjednom Bernardić se buni protiv ove odluke. Alo, imao si priliku ponašati se kako treba i biti protiv te odluke. Sada šuti. I dajte mi još recite, moram vas i to pitati. Tempo je nabijen. Ljudi hoće da mi gosti pričaju puno, ali imamo i priloge. Naravno. Znači, u Thüringenu, u Njemačkoj, istočnoj Njemačkoj, bili su izbori ovaj vikend. Tamo je AfD, jedna izvrsna stranka Alijansa za budućnost Njemačke, osvojila 23,8% i iza sebe ostavila dio pučke obitelji, Plenkovićevog brata, blizanca CDU Angele Merkel. Oni su imali 22,5%. Pazite, CDU je pao za 11%, a AfD je narastao za 13%. Dajte mi to komentirajte. Dajte, u Njemačkoj se događa isto što i u Hrvatskoj. U Hrvatskoj su to suverenisti koji rastu kontinuirano, bez obzira što nas pokušava ignorirati lažnim anketama, a u Njemačkoj je to AfD. To su moji prijatelji iz AfD-a. Svima ste bili u Marakešu. Upravo sam to htio reći. Evo, Plenković je također u tom intervju kazao da sam bio jedini prosvjednik u Marakešu. Nisam bio jedini. Bilo je
dosta momaka Njemaca, upravo iz AFD-a, koji su zajedno sa mnom, odnosno ja s njima, rekli ne ovom lošem Marakeškom sporazumu, a vidimo zapravo kako, što se događa na Hrvatskoj. I tako kako oni rastu u Njemačkoj, tako suverenisti rastu u Hrvatskoj. Upravo to. Znači, to su naši partneri, politički istomišljenici. Idemo sad vidjeti još jedan prilog koji sam ostao dužan našim gledateljima u znak potpore braniteljima Siska. Večeras ćemo u Bujici u cijelosti objaviti priopćenje koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata povodom strašnog zločina, povodom oskrnuća spomenika poginulih hrvatskih branitelja u Sisku. Eto, reagirali su branitelji, reagirale su te udruge. Mi sada donosimo to priopćenje u cijelosti, pa će ga onda komentirati gospodin Zekanović. Koordinacije udruga proizašlih iz Domovinskog rata Sisačko-moslavačke županije i grada Siska. Priopćenje. U noći 26. na 27. listopada 2019. u gradu Hrvatskih pobjeda, gradu Sisku, dogodio se vandalski čin. Oskrnavljen je i uništen spomenik našoj poginuloj braći hrvatskim braniteljima, ljudima koji su taj grad obranili od velikosrpskog agresora. Postoje, nažalost, ljudi kojima ništa nije sveto, nego nalaze posebno izopačeno zadovoljstvo u blaćenju i uništavanju mjesta sjećanja i pijeteta. Postoje isto tako situacije kad ne možemo i ne smijemo odmahnuti rukom, lakonski okriviti pijanstvo, nedostatak kućnog odgoja i poštovanja prema opće prihvaćenim vrijednostima. Sisački spomenik našoj braći poginulim hrvatskim braniteljima na Trgu doktora Franje Tuđmana, imenom posvećenom prvom hrvatskom predsjedniku i našem ratnom vrhovnom zapovjedniku, simbol je najsvetijih vrijednosti Domovinskog rata i ove države, u kojoj neki koji ne mogu prihvatiti postojanje samostalne hrvatske države, koji je ne vole i na ovaj način iskazuju nepoštivanje, podcjenjivanje, možda čak i mržnju svega što taj spomenik predstavlja. Iako su ovakvi slučajevi vandalizma u Sisku rijetki i ne predstavljaju pravilo, smatramo kako nikako ne treba podcijeniti ovaj čin vandalizma. Zato pozivamo sve institucije izvršne vlasti da pronađu počinitelje ovog nedjela, a sudbenu vlast da ih sankcioniraju kako se isto više ne bi ponovilo. Koordinacija udruga proizašlih iz Domovinskog rata grada Siska i koordinacija udruga proizašlih iz Domovinskog rata Sisačko-moslavačke županije najstrože osuđuje ovaj vandalski postupak kojim se napadaju vrijednosti Domovinskog rata, obezvrijeđuje Domovinski rat, a samim time da se obezvrijeđuju sve žrtve Domovinskog rata, što je za nas hrvatske branitelje nedopustivo. Priopćenje u potpunosti podržava Zbor udruga veterana hrvatskih gardijskih postrojbi i udruga specijalne policije iz Domovinskog rata. S poštovanjem, koordinacija udruga proizašlih iz Domovinskog rata grada Siska, predsjednik Željko Gršić. Koordinacija udruga proizašlih iz Domovinskog rata Sisačko-moslavačke županije, predsjednik Nenad Bužanić. Uz napomenu nakon ovog priloga da ćemo o svemu imati posebnu emisiju, ovaj tjedan pitanje za gospodina Zekanovića. Ovo nije prvi puta u Sisku, ali i u mnogim drugim dijelovima naše domovine, od Borova Sela i spomenika 12-orice i redarstvenika do nekih mjesta oko Knina i na Banovini i drugdje, događaju se sve više i više oskrnuća spomenika iz Domovinskog rata, a o tome se govori, ali onako. Ne govori se. Ne govori se. Evo, možda vi govorite o vašoj emisiji i još eto po neki portal nešto napiše o tome, a zapravo onim državnim medijima najvažnijim koje mi plaćamo svojim novcem, ovim stvarima nema govora. Ja ću ovdje posjetiti isto jedan incident koji je bio u Kninu, gdje je prilikom nekakve biciklističke utrke spomenik na glavnom trgu bio iskorišten kao rampa za bicikle, gdje su svi ti biciklisti iz cijele Hrvatske se penjali po spomeniku poginulim hrvatskim braniteljima, spomeniku u Oluji, i vozili su bicikle i zapravo čudili su se kad sam ja rekao, alo, to se ne smije raditi, to se ne smije događati, jer to je spomenik poginulim hrvatskim vitezovima. Dakle, mi imamo jedan sustav vrijednosti koji je skroz izokrenut. S tim da moramo ovo napomenuti, da se dogodilo, na primjer, u Sisku grafit koji bi govorio protiv nacionalnih manjina, znači govor mržnje, pa to bi bilo na državnom dnevniku. A i ovo je govor mržnje protiv većine. Tako je. A ovdje radi se o materijalnom šteti. Radi se o jednom stravičnom iskazivanju mržnje prema jednom narodu, prema jednoj ideji, prema Domovinskom ratu, prema svima onima koji su dali svoj život u Domovinskom ratu. Imamo opet šutnju. Ne razumijem u čemu je problem. Zašto se s jedne strane gleda i trun u oku, a s druge strane se ne vidi klada u vlastitom. To je
gospodin Plenković nije imao potrebu ovo komentirati kao recimo one črčkarije po Pupovčevom rodnom selu. I tamo se nije šaralo po nekom spomeniku, nego po ploči. Što ja ne relativiziram sada, ali u svakom slučaju, pa i u Europi postoje primjeri da se šara po prometnim znakovima, što je vandalizam i nije u redu. Ali kada pošaraš, zamislite sad u Izraelu recimo da neko pošara, što je nezamislivo, i ne da pošara, da zapali spomenik palim izraelskim vojnicima. Ja mislim u Izraelu se nitko nikad neće osuditi. Upravo zbog toga što je Izrael uspio izgraditi kod svakog građanina, svakog Izraelica, jedan stav o državi, o naciji, o onome što oni jesu, takav da svi vode računa o tome i svi paze zapravo. Znači, u Hrvatskoj imamo suprotnu stvar. U Hrvatskoj će odgajatelji, učitelji, montirati palete i napraviti rampu da se vozi bicikla po spomeniku u jednom iznimno važnom gradu za Hrvatsku, znači noviju prošlost. Znači u Kninu, na središnjem gradskom trgu da se voze bicikle. To smo već rekli, ali dajte mi komentar. Taj odnos zapravo. Da. U Borovu selu, pored Vukovara, 18.11., kad, već 17. zapravo, kad 100.000 Hrvata će dolaziti, tamo će hrvatska policija čuvat će mauzolej četničkog vojvode Vukašina Šoškočanina, a ovdje je veliko pitanje hoće li uopće pronaći, ako se ne digne medijska frka, počinitelj. Ali a zašto to govorim? Jer je se događalo slično nešto u Zagrebačkoj Dubravi u dva navrata i tako nikada je, unatoč brojnim kamerama i svemu ostalome, nisu pronašli počinitelja. To su ta dvostruka mjerila. Gledajte, a sve počinje od vlasti. Malo prije smo govorili o ponašanju premijera Plenkovića. U onom trenutku kad mi budemo imali i predsjednicu, odnosno predsjednika, i kad budemo imali predsjednika vlade, koji su suverenisti, koji osjećaju svoj narod, svoju naciju, koji osjećaju vrijednosti na kojima je nastala Hrvatska država, onda ćemo moći govoriti i o promjeni ovakvog ponašanja. Dok god imamo, znači, menadžment države koji je ovakav kakav je, jednostavno nama nema budućnosti. Dakle, imamo preduvjete i uvjete. Ovo se neće promijeniti dok ne promijenimo trenutnu ekipu na poziciji. Dok, reću, ja bit ću otvoren i jasan, dok Kolinda Grabar-Kitarović i gospodin Andrej Plenković ne otiđu u ropotarnicu povijesti, političke povijesti naravno. Taman sam mislio ne spominjati gospođu predsjednicu. I sad vi mene podsjetite, pa ću eto sad moliti režiju da čujemo što je to gospođa rekla za svoju rodnu Rijeku, za Rijeku, za nogometni klub iz njenog grada. A to se odnosilo na neki način, barem su se tako postavili i na Armadu tamo i na mnoge ljude. Mislim, ja ne mogu vjerovati da, eto, ja sam iz Varaždina kao nekadašnji navijač Varteksa, nikad ne bih mogao ovako nešto reći za taj klub, ali da čujemo sad što je rekla predsjednica o Rijeci, uz napomenu da na Hrvatskoj državnoj televiziji danas nije bilo u središnjem dnevniku niti sekunde vijesti o tome. Druge nacionalne privatne televizije to su objavile. I ja sam kao Riječanka odlazila na utakmice Rijeke. Međutim, nažalost, naša Rijeka u to vrijeme je više bila nekakav rezervni klub za Partizan i Crvenu zvezdu. Oprostite, nisam htjela. Naša Rijeka u to vrijeme je više bila nekakav rezervni klub za Partizan i Crvenu zvezdu. Zapanjujuće. Mislim da nas od Kolinde Grabar-Kitarović više ništa ne može iznenaditi. Ovo je samo, neću reći točka na i, jer će još biti točaka, nažalost.
Ja sam evo danas malo kad smo razgovarali o ovoj temi, pronašao sam zapravo i brojku. 206 Riječana je poginulo u Domovinskom ratu. Mnogi od njih su bili članovi armade. Pa postoji i u Rijeci, baš na grobniku, znači na Kantridi, postoji spomen ploča na koji kaže: sve češće u okviru ovom imena čitam ja, vršnjaka što skreniše u tajne mraka. Dakle, deseci mladića sa Riječke Kantride otišli su, znači, u Domovinski rat i omogućili da imamo i demokratski izabranu predsjednicu. Ja znam i neke koji su bili u HOS-u i poginuli. Stine, ovdje moram naglasiti, općenito kad govorimo o navijačima, navijači su danas jedina populacija koja pjeva domoljubne pjesme. Nećemo ih nigdje drugdje. Navijači su u ono vrijeme, znači 1991. godine, bili oni koji su zapravo, bez obzira na klub za koji su navijali, prvi uzeli oružje i otišli, znači, braniti svoju domovinu. Pa sjetimo se, znači, utakmice Zvezda, Dinamo Zvezda u Zagrebu, kad je, znači, zapravo, kaže se da je počeo Domovinski rat na neki način. Sjetimo se poljuda i paljenja jugoslavenske zastave protiv utakmice s Partizanom. Tako da, uopće bilo koji klub u to vrijeme staviti mu stigmu. Znači, to je, ja ne znam što se... Ali osim toga, znate što, mislim da je potpuno nezgodno stavljati neke poslovne stvari u nogometu. Ne pokušavam uopće analizirati izjavu, ali u nekakav tako politički kontekst, recimo, bilo je primjera, ja mislim, i u drugim klubovima, neću sad nikog imenovat, gdje su igrači odlazili u Zvezdu i u Partizan. Bože moj, to je nogomet, bila je takva država kakva je bila. Ja je nisam volio, vi je niste voljeli, ali šta sad ako je, ne znam, na primjer, Prosinečki igrao za Crvenu zvezdu. I danas mnogi Bad Blue Boysi poštuju Prosinečkog, ne zamjeraju mu to. A sad se javlja Kolinda koja je počela o tim stvarima pričati. Kad se jednom u to zapetljaš, iz tog se ne možeš izvući. Ja ne znam što je to. Evo, kad bi sad bio za nju, kao što sam bio prije 5 godina, isto kao i vi, ja bih je pitao, pa dobro, zašto imate potrebu to uopće komentirati? Ja ne znam što se s njom događa. Ja moram, evo, drago mi ste to naglasili. I ja sam osobno, i moja stranka, i mnogi drugi, ja sam naporno radio da Kolinda Grabar-Kitarović postane predsjednica. I veselio sam se kao malo dijete u trenutku je postala predsjednica. I volim da to gledatelji čuju. Znači, mahom svi hrvatski suverenisti, svi smo mi radili i veselili se pobjedi nad Josipovićem. Međutim, u to vrijeme je Kolinda Grabar-Kitarović u mojim očima bila predsjednik suverenist, a danas ja više ne znam niti koji je ona vjeroispovijesti. Ja ne znam, ona budist ili kršćanin. Zašto? Pa zar ona nije sama rekla da prakticira jogu? Dobro, ali rekla je i pjevala je Krist na žalu. Nek se dogovori. Ne možeš, gledajte, evo, možda neka ugostite jedan puta nekoga svećenika ovdje ili nekog teologa. Pa možda Marina Miletića na blogu je imao, dragi gledatelji, vjeroučitelj sa Sušaka. Ja mislim, imao je izuzetan komentar oko ovoga u Rijeci. On je naravno pozvaniji nego mi ovdje da komentira, jer poznaje tamo prilike, pa preporučam gledateljima Bujice da pogledaju na YouTube-u njegovo razmišljanje o ovome što je rekla zapravo njegova bivša sugrađanka, gospođa Kitarović. Tako je. On je zgrožen. Ne samo on, nego mnogi drugi. Jeste vi to vidjeli? Jesam, vidio sam. Što kaže Miletić? Dakle, Miletić je, ja sad teško mi ga je citirati, evo ga, ne bih sad htio krivo reći, ali Miletića si, ja vjerujem, mnogi poznaju, gledatelji Vujice. Dakle, radi se o čovjeku koji vjerodostojno brani svoje stavove, znači prije svega kršćanske, ali je on jedan veliki lokal patriot. I od uvijek je veliki navijač Armade, odnosno Rijeke, znači pripadnika Armade. Dakle, svi oni, ja sam siguran da će teško Kolinda Grabar-Kitarović nakon ovih riječi gdje je poistovjetila jedan klub koji se je iznimno povezan s gradom i regijom, poistovjetila ga je sa onim što će svakom normalnom Hrvatu izazivati mučninu, a to je Zvezda i Partizan. Ja mislim da je ona tu napravila veliku grešku, ali pitanje je, misli li ona to stvarno? To je samo pitanje. Ili je to jednostavno gaf kao jedan od tiša gafova koja ona radi? Koliko utječe na te gafove i činjenica da ni sama ne zna je li se trebala približiti Plenkoviću ili ne prije
godinu dana kad je to učinila. A osim toga, ovi odnosi s Vučićem, sad vidimo da su oni isti. Dakle, ovdje moramo povući jedan znak jednakosti. Plenković jednako je Kolinda Grabar-Kitarović, ali ja ću ga još napraviti dalje. Taj jednadžba je dalje. Jednako je Milanović. Dakle, u toj jednadžbi zapravo nema razlike. Evo neka meni gledatelji kažu iti jednu bitnu razliku između to troje političara. U ostalom, Plenković i Milanović su i odrasli zajedno u istom gnjezdu i sami se šale na račun da su zapravo oni izvlačili ko će koju stranku otići, pa je ovaj otišao u HDZ i SDP, znači istomišljenici su, nemaju svjetonazor, a zapravo nema svjetonazor ni Kolinda Grabar-Kitarović. Možda bi HDZ-ovci bolje prošli da im je Milanović s onim karakterom došao. Oni vole dobro, ja ne mogu govoriti u političkom smislu dobro o Milanoviću, on je moj politički antipod. Ja naravno, antipod i učinit ću sve da on nikada ne prosperira u politici. Ali ja ne vidim nikakvu razliku između ovo troje ljudi. Dakle, glas za Kolinu Grabar. Evo primjer migranata Zekanoviću. Milanović je jasno rekao da je protiv vojske na granici, protiv žice. Gospođa se ne bi štela mešati da se ne zamjeri svojim zapadnim pokroviteljima, tutorima. A gospodin Škoro je jasno u Večernjem listu rekao da šta, pa vojska na granice, sinergija MUP-a i MORH-a, pa to je okej. Okay. To je upravo na vašoj suverenističkoj liniji. Pa dobro, ovako, ja ću reći, žao mi je što sam ja često upravo kod Milanovića vidio ponekad neku suverenističko postavljanje, neku suverenističku politiku. Kod Kolinde Grabar-Kitarović nisam vidio uopće. Međutim, reći ću ovdje, Milanović je ipak čovjek koji dolazi iz jednog drugog dijela političkog spektra. Reći, na primjer, njegovo prevara birača nakon referenduma o braku, znači kako nas je prevario. Dakle, reći ću njegov stav, koji je istovjetan stav Kolindi Grabar-Kitarović oko Istanbulske konvencije. Nemamo to zaboraviti. Da Kolinda Grabar-Kitarović i Zoran Milanović, znači i Andrej Plenković, su svi, svo troje su zagovaratelji Istanbulske konvencije. Znači, svo troje. Znači, tu nema nikakve razlike. A sada očekuje glas onih koji su demonstrirali protiv. Ali dobro, ajmo sad vidjeti nešto što drugi nisu vidjeli, barem ne na drugim televizijama. Vidjet ćemo još jednog predsjedničkog kandidata. Gospodin dr. Miroslav Škoro bio je ove subote u Cirihu. U Spreitenbachu je prije 30 godina, to je jedan lijepi gradić pored Ciriha, nastupio dr. Franjo Tuđman. I dr. Tuđman je tamo imao svoj prvi govor izvan Hrvatske, onda je išla Kanada i sve ostalo. Uglavnom, u Hilton Garden Inn hotelu u Spreitenbachu gospodin Škoro je izazvao oduševljenje na stotina naših ljudi. Govorio je o vrlo zanimljivim temama, kako drugi to prešućuju. Sad vi pogledajte i sami ocijenite kakav je kandidat gospodin Škoro. Pozivam sada budućeg predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Miroslava Škoro. Nezavisni predsjednički kandidat dr. Miroslav Škoro održao je u Cirihu pred više stotina Hrvata svoj prvi predizborni skup među iseljeništvom. Mi možemo napraviti iskorak. Mi možemo napraviti promjenu, ali da bi se to dogodilo, moramo biti politički svjesni. Moramo preuzeti određenu odgovornost i moramo shvatiti da je pred nama jedno veliko vrijeme u kojem možemo napraviti promjenu. Možemo vratiti državu narodu. Svi vi ste baštinici naše države. Zamislite kuću u kojoj su čača, mater i petero djece. Pa se ta djeca razviđu po svijetu. Ali kad čača i mater odu s ovoga svijeta, ta kuća pripada toj djeci bez obzira gdje se ona nalazi. I tom djetetu koje je ostalo s njima i onima koji su otišli u svijet. Tako je s našom domovinom. Ona pripada nama. Spreitenbach pokraj Ciriha nije nimalo slučajno izabran, s obzirom da je prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman upravo tamo među švicarskim Hrvatima održao svoj prvi nastup izvan Hrvatske prije točno 30 godina, još 1989. Ja vam Spreitenbach donese sreću. Nešto vrlo lijepo i nešto najljepše što mi nekad neko mogao reći, a to je da, evo, da je baš na ovom mjestu, u ovom gradu, tako je. Taj naš dragi, veliki, prvi predsjednik Franjo Tuđman isto imao svoj prvi politički govor. Ja sam siguran da je bio puno bolji nego moj. Škoro je u Švicarskoj dočekan uz ovacije. Ljudi su ga dočekali s velikim oduševljenjem, ali i nadom. A održao je govor koji je više puta bio prekidan burnim pljeskom. Sabotirat će nas svugdje.
Ovo što su o meni nalajali do sad, to je ništa što će tek lajati. Da. Ali neće im proći zbog toga što sam ja mišljenja da sam nikako, ali s vama mogu napraviti sve. Nezavisni predsjednički kandidat Miroslav Škoro posebno se založio za ostvarenje prava dopisnog i elektronskog glasovanja, koje bi našim iseljenicima diljem svijeta uvelike olakšalo glasovanje, što je sada namjerno otežano. Kada budu izbori za predsjednika države, ja znam da će neki od vas, zato što misle da sam ja ok, ili neko drugi, zato što me voli, zato što ne znam, sam se danas lijepo obukao, zato što vjeri u to da nešto možemo napraviti, morat voziti par stotina kilometara u jednom smjeru da glasuje. Ja bih sazvao sjednicu vlade i tražio da se riješi u 21. stoljeću, da se riješi pitanje mogućnosti glasovanja dopisnim putem elektronskim putem. U Švicarskoj je Škoro govorio i o lustraciji. Mi smo imali totalitarni režim i puj pike ne važi. Nikome ništa. Niko ne zna ko je pobio frata na Širokom Brijegu, niko ne zna kako se zovu ljudi koje smo sahranili nekada u Gračanima, niko ne zna ko je organizirao smaknuća na Blajburgu, niko ne zna ništa o onome što se događalo od 1944. pa možda i prije do 1990. godine. I niko nije odgovoran. A postoji jedan mali proces koji se zove rasvjetljenje. Lustracija, kažu. Sve zemlje koje su... Sve zemlje koje su kao i mi bile u tim nekakvim mračnim sustavima komunizma, i da se razumijemo, i Evropska unija, i parlament, i Vijeće Europe, i Evropska, svi donose o tome rezolucije i svi o tome svi znaju. Znate gdje se to ništa ne zna? Od nas. Posebno se osvrnuo na odnose sa Srbijom i za razliku od dva glavna protukandidata, on tu ima potpuno jasan i nedvosmislen stav. Velikosrpska agresija se dogodila, neki mogu o tome šutjeti, neki mogu zabijati glavu kao novi pjesak, neki mogu to kao francuska sobarica gurati ispod tepiha, ali to se dogodilo, neosporno je, međunarodna je činjenica. Temeljem svih naših iskustava i rješenja koje su do sada doneseni, ono što treba tražiti od Republike Srbije je da plati ratnu odštetu, da granice prizna po Badinteru i pri tome se, znači, što se tiče vremena u odnosu na sukob kad je bio, pozivam evo na nekakva međunarodna rješenja. Čini mi se da Grčka i Poljska puno godina nakon završetka Drugog svjetskog rata traže odštetu od Njemačke. Mi smo sve zaboravili nakon 20 i nešto godina. Republika Srbija mora riješiti pitanje nestalih. Ima ih 1894. Dok se ne vrati zadnji nestali čovjek, mi nemamo o čemu razgovarati. Miroslav Škoro ponovio je da je protiv nasilnog nametanja ćirilice u Vukovaru. Svako onaj koji je državljanin Republike Hrvatske, samom činjenicom da je državljanin Republike Hrvatske, ima sva moguća prava temeljem te činjenice. Ne treba ništa mimo toga. Pametno, dosta. Govorio je o svjetonazorskim, ali i o gospodarskim pitanjima. Kod nas se dobit ne reinvestira. Ona se izvlači iz zemlje. No. 2018. godine su banke u Hrvatskoj napravile između 5 i 6 milijardi kuna i sve su izvukle iz Hrvatske banke. Sve. Pa kako će se takva zemlja razvijati ako kapital svjež, zdrav, odlazi iz naše zemlje? Ja ću vam reći kako. Nikako. Za razliku od kandidata političkih elita, dr. Škoro je nakon održanog govora potpuno otvoreno odgovarao na pitanje nazočnih i strpljivo slušao baš svakoga. Prosite, gospodična je bila prva. Gospođo, prosite. Ja sam Ivo Špehar. Zanima me, evo aktualna tema sada, štrajk prosvjetne i školstva. Šta vi imate u svezi toga za reći? Ja vam mogu reći samo svoje mišljenje zbog toga što predsjednik Republike nije taj koji u tom dijelu može participirati, ali ono što je bitno, nisam ništa rekao o svojoj konkurenciji, pa možda zgodno sada. Znači, vi imate, izbori mogu biti sutra.
Samo je bitna zdrava logika i pamet. Da bi neko mogu imati mišljenje o nečemu, mora jednostavno razgovarati s nekim. Dakle, ja sam čovjek koji je došao iz posla iz kojeg sam došao, što ja znam o tome? Što ja znam, to su oni govorili prije 4-5 godina, tko je šta potpisao i tko je kome šta obećao. Želim to znati, ne mogu samo najlakše kazati, jesu, imat ćemo Medić plaćati 100%, šta onda? Od kuda, kojem Pavlu ću ja uzeti da dam petu? Dakle, ono što hoću reći, apsolutno podržavam njihovo pravo i smatram da najbolje među nama trebaju biti učitelji i profesori. Zašto? Pa uče našu djecu. Tribina Miroslava Škore u Švicarskoj izazvala je priličnu paniku, naročito unutar HDZ-a, koji je do sada, zajedno sa svojim kandidatima, držao monopol na birače izvan domovine. Na početku, eto, pozdravljamo sve Hrvate u Švicarskoj, u Cirihu. Zahvaljujemo gospodinu Ivici Lončaru na tome što je ustupio ove snimke redakciji Bujice iz E1 televiziji. Gospodine Zekanoviću, vrlo jasne poruke. Škoro, kakvog još nismo vidjeli, Škoro koji nije svirao, iako je ljudima bilo krivo, oni i to vole, to je prednost koju bi on mogao koristiti. Mislim, pa ako predsjednica može pjevati, zašto on ne bi svirao? Ali nije svirao, nego govorio vrlo ozbiljno o važnim stvarima. Ljudi su s oduševljenjem pozdravljali njegove ideje o lustraciji ili rasvjetljenju, o onome što je govorio o Srbiji. Nemamo o čemu razgovarati, citiram ga, dok se iz zadnje nestali ne vrati u Hrvatskoj, dok ne plate ratnu odštetu. Međutim, osim o tim stvarima, govorio je i o, kritizirao je banke, govorio je o gospodarskim stvarima. Prilog je bio, nemamo toliko vremena ili morate vi govoriti, ali sve su ovo stvari vjerojatno zbog kojih ste i vi podržali Škoru. Tako je. Evo ja i to prvi. Hrvatski suverenisti su, dragi gledatelji, prva opcija koja je u doktoru Škori prepoznala budućeg predsjednika države. Tako je. Mi smo, drago mi da ste to spomenuli, Hrvatski suverenisti su prva politička opcija, odmah zapravo nakon europskih izbora, podržali gospodina Škoru u njegovoj kandidaturi. Dakle, on je nezavisan kandidat, ali ima punu podršku Hrvatskih suverenista. Mene od tog trenutka često ljudi, moji glasači, moji prijatelji, poznanici, ljudi iz stranke, pitaju, pa dobro, kakav je Škoro? Što se ime, tu nešto krije? Evo, ja ću ovdje sada reći pred kamerama da evo, deseci i stotine tisuća ljudi čuju. Ja sam s gospodinom Škorom, prije što smo ga mi podržali, iako sam dugo vremena pratio njegov i rad i politički zapravo u konačnici, jer uvijek se on na neki način i bavio politikom. Ja sam s njim obavio jedan razgovor koji je bio otvoren razgovor, znači u četiri oka, gdje smo razgovarali o svim bitnim temama. Od gospodarstva, ekonomije, kvalitete života u Hrvatskoj, a i one druge stvari koje su također jako važne. Bitne su meni, a vjerujem da su bitne i većini gledatelja Bujice. To su svjetonazorske teme, vrijednosne teme i na sva moja pitanja, sve moje upite, gospodin Škoro je odgovorio kako i ja razmišljam. Dakle, to je odgovor svima onima koji se pitaju. Znači, gospodin Škoro je kandidat kojemu ja u potpunosti vjerujem i kojega u potpunosti podržavaju Hrvatski suverenisti. I ono što je jako bitno, kandidat koji ima realne, a ja ću reći sada i najveće šanse da postane novi hrvatski predsjednik. I upravo zbog toga, znači, je on i kao osoba, i kao političar, i kao kandidat daleko, daleko najbolje. Idemo sada na reklame. Nakon reklama, vrlo brzo natrag u studiju, imamo još izuzetnih pitanja, izuzetno zanimljivih pitanja za gospodina Zekanovića. Pitaćemo ga nakon reklama i kako mu je u novom klubu sa generalom Glasnovićem i doktorom Hasanbegovićem. Atilija, pouzdana tvrtka, izvodi građevinske radove, vode i grijanja, klimatizaciju i ventilaciju, suhu gradnju i soboslikarske radove, keramiku i parket, adaptacije stanova i unutarnja uređenja. Atilija uređuje za vas. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena, te upalnih procesa.
saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja, kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Herbal Therapy, samo u ljekarnama. Gospodine Zekanoviću, kako je u tom vašem klubu? Zajedno sad radite sa Hasanbegovićem, Glasnovićem. General je sada u Australiji, čini mi se. Tako je. Tamo su ga jako lijepo primili Hrvati. Imali smo prilike to vidjeti na raznim, čak i lijevim portalima. Ali ono što je, vidimo, poboljšanje, to je poboljšanje aktivnosti. Sada vam je mnogo lakše djelovati nego ranije, jer ipak kao član kluba imate veće manevarske sposobnosti, ali kako to ujutro izgleda kad dođe Hasanbegović? On vjerojatno malo zakasni za vas. Prvi dolazi Beškar, sve to znamo. Konačno, evo, stvarno mi je drago da sa svojim političkim istomišljenicima, partnerima, suradnicima mogu biti i u klubu. I kao što ste i primijetili, stvarno sada su i meni i osobno, a i svima i mojim kolegama mogućnosti puno veće, i to mislim da se primjeći i u našem djelovanju u Hrvatskom saboru. Dakle, to je ono sjeme, znači suverenisti, evo, zajedno sa kolegom Hasanbegovićem i kolegom Glasnovićem, ja ću ih ovdje nazvati, ipak nek se ne ljute, suverenistima. Oni to po političkom habitusu jesu. Jesu suverenisti, ja sam siguran, ubrzo i formalno. Znači, svi zapravo ćemo zajedno nastupati pod istim barjakom i na izborima. Ovo je jedan lakmus papir, ovo je jedan mali pokazatelj. Dakle, ono zajedništvo o kojem smo mi stalno govorili, ovdje je zajedništvo na djelu. Događa se. Znači, događa se, i evo ga, osim naravno Hrvatske konzervativne stranke, znači Marijan Pavliček, Ruža Tomašić, osim HSP Ante Starčević, moje stranke Hrast i manjih stranaka, inicijativa. Drago mi je da su i ovi istaknuti pojedinci, iako se ne radi samo o njima. Radi se o stotinama i stotinama ljudi koji njih podržavaju. Zajedno smo. To se pretvara u jedan pokret zapravo. Dakle, Hrvatski suverenisti jesu pokret. Oni jesu pokret. Sutra ćemo mi to vjerojatno i formalizirati, ali oni jesu pokret i ostaće pokret. Znate zašto vas to pitam? Zato jer sad kad gledamo ankete, ispada da u Hrvatskoj ne postoji desnica. A itekako znamo da postoji i glasačko tijelo i desnica, ajmo je tako nazvati uvjetno. Međutim, bilo bi vam lakše kada biste u anketnim kućama bili tretirani kao suverenisti, sad bi bili na 10%. Kad bi bilo pravde, dobro, oni prevare pa uzmu malo, ali dakle, kada ćete prestati nastupati prema javnosti odvojeno i nastupati zajedno, jer sve što pričate, pričate isto. I Pavliček prije tjedan dana, i vi sad ovdje, i Zlatko prije dva tjedna. Jako skoro. Ne znam, sjećate li se kad ste me primili tamo prije evropskih izbora u emisiju, onda ste govorili kad ćete se ujediniti, i napravili smo ono što ste vi pitali i gledatelji priželjkivali, i ovaj put ćemo napraviti. Jako, jako skoro. Evo, ne bih sad govorio u javnosti o nekakvim datumima, konkretnim koracima, ali uskoro ćemo stvar formalizirati i uskoro ćemo stvarno svi pod istim barjakom nastupati u svim daljim izbornim ciklusima i bit ćemo u anketama da svi oni, eto, i skeptici zapravo vide bjelodano o čemu se radi, odnosno kolika je naša snaga. A snaga je svaki dan sve veća. Hasanbegovića to nisam pitao. Privatno on to vrlo duhovito komentira, ali vas ću pitati javno. Jel mi je rekao da vas pitam? Ajde. Što vi mislite o Jeleni Veljači? Jelena Veljači. Jel ja čujem da ona razmišlja da ide u utrku za predsjednicu države? To sam čuo. Pa čuo sam i ja šuška se da Jelena Veljača ide, i ja mislim da bi ona bila, da bi ona zapravo itekako ugrozila Milanovića na ljevici, i da bi zapravo tek onda imali jednu pravu borbu, konačno pravu borbu na ljevici među dva kandidata koji su kvalitetni za ljevicu, ja ću reći, ne za mene. Jel bi mogla ona ovo kao jedna... Pa ja mislim da... Jel bi vrijedio i u tom segmentu argument? Mnogi ljudi imaju argument da je aktualna predsjednica, što i je, jedna lijepa žena. I gospođa Jelena Veljača je jedna lijepa žena. Sad ne ulazim u njene političke bili tada do kraja vidjeli da zapravo ne može činjenica da je neko glumio sapunicama biti važna za izbor predsjednice države, kao što ni ne može
sapunični angažman aktualne predsjednice ne bi trebao biti važan. To što ste lijepo rekli. Ali u našem jednom činovatnom društvu zapravo i osobe poput Jelene Veljače i ovih nekih drugih kandidata mogu prosperirati. I evo, ja to očekujem, to iznenađenje. Baš me zanima hoće li ona ipak smoći hrabrost i kandidirati se. Mislim da bi onda se zapravo dobro promiješale karte. I ovim putem, evo, ja Jelenu Veljaču, s obzirom da očito ima jedan interes za politiku, neka se ohrabri, neka krene u to. Ja mislim da bi ona mogla, da bi postala jedan novi relevantni faktor na hrvatskoj političkoj sceni. Dakle, Jelena, budi hrabra, kreni, ljevica je uz tebe. E sad, imamo prilog, a ljudi su navikli u Bujici ovako pred kraj, bilo je i ovih žestokih priloga i svakakvih. Malo ovi pozivi Vučiću, znate, mene to zapravo zaista muči. Bio je jedan put dobio crveni tepih. Sad treba doći u Arenu Zagreb, barem su ga pozvali Plenkovićevi šefovi. Pa smo eto mi, vidimo SDP o tome zapravo šuti. Oni isto nemaju ništa protiv ulaska Srbije u Europsku uniju. Njihovi europarlamentarci nemaju ništa protiv toga. Jedina hrvatska europarlamentarka koja je protiv ulaska Srbije u Europsku uniju je gospođa Ruža Tomašić. A sad za sve one koji misle da ovdje postoji jedno carstvo u kojem stanuje drugarstvo, jedan prilog. A sada ću govoriti stranim jezikom. Draga deco crvene buržoazije, zvali su nas iz Beograda da vaše radove, crteže i pisma uporno šaljete na Takovsku 10. A vi to trebate da šaljete na Trg žrtava fašizma 4 i Iblerov trg 9 u Zagreb. Jer je sve to i onako isto i ide u istu kesu. Sigurno će završiti kod vaših drugara, a vi ćete da budete nagrađeni. Ratata tira. Nasmijali ste me. Branko kocka kockica, je li to? Da, ali ja sad ne ulazim ko šta, ali pa zaista drugarstvo. Drugarstvo. Drugarstvo HDZ-a, SDP-a, aktualnog HDZ-a, SDP-a, Vučića. Tu se više ne zna, svi su u istom košu. Spomenuli malo prije, ja bih ipak naglasio da gledate ne zaborave da su u Europskom parlamentu koalicijski partneri EPP Andreja Plenkovića, socijalisti Zorana Milanovića, a u EPP-u sjedi i Srpska napredna stranka gospodina Vučića. Dakle, imamo, oni surađuju. Znači, to zapravo, mi moramo gledati iz perspektive Brisela što bi nas moglo dočekati ako ne pobijedi Škoro i ako se ne sruši ova vlast. Dakle, ako, ja sam siguran da ćemo uspjeti, ali kad neko nesrećan hrvatski suverenisti ne bi uspjeli, onda bi sigurno, to je već dogovoreno, Hrvatskom vladala velika komunistička partija Plenkovićev, naglašavam, Plenkovićev HDZ i SDP. Gospodine Zekanoviću, hvala vam lijepa. Hvala vama. Još jedan put za kraj poruka crvenoj buržoaziji, bez obzira dolaze li iz redova Plenkovićevog HDZ-a ili Bernardićevog, Milanovićevog SDP-a. Ratatatira, drugari.